Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Ovo je znači prvi video u seriji znači knjige Sociopati susjedstva koju ću ovako pročitati vam. Nekako mi savjest to nalaže, dosta je upita za tu knjigu. I znam da se u Srbiji može kupiti, u Hrvatskoj se ne može kupiti. Znači ovaj prvi video će biti sa tim predgovorima i napomenama, pa će vam sve biti jasno kako ta knjiga nađe svoj put onima koji ju trebaju. I upravo zato meni savjest nalaže da tu knjigu ovako snimim, tako da pratite. Na kanalu postoji link na audio knjigu The Sociopath Next Door, koja je zgodna svima vama koji možete pratiti na engleskom, a svima vama kojima je lakše u prijevodu. Znači idemo, sociopat iz susjedstva, dr. Martha Stout. Kaže, sa engleskog prevela MB, znači na hrvatski jezik je vrlo, vidjet ćete zapravo u napomeni, pa će vam sve biti jasno. Nekako vodim vas na putovanje, kao mene je podsjetilo na Eka i na ime Ruže, jel, ako se sjećate, znači putovanje knjiga. Znanje nađe put. I odgovori nađu put. Tako da ja vam želim da nađete svoje odgovore. Kaže, predgovor. Ova knjiga je prijevod knjige The Sociopath Next Door, Harmony Books, New York, 2005, te se može citirati kao hrvatski prijevod tog izdanja. Ova knjiga je besplatna i nijedna osoba koja je sudjelovala u izdanju ove knjige nije ostvarila niti traži bilo kakvu materijalnu korist iz ove knjige. Ova knjiga je dar svima kojima treba od onih kojima je pomogla. Pročitajte ovu knjigu, proučite ovu knjigu, zaista je poučna. I ako imate potrebu, pomoći će vam promijeniti život. Nakon tog je darujte onima za koje mislite da bi je trebali pročitati. Sretno. Evo, znači, to je razlog i to je nešto što meni daje na neki način zeleno svjetlo da podijelim ovu knjigu s vama. Kaže, sociopati susjedstva, bešćutni i mi ostali. Dr. Martha Stout. Za Steve Stouta, mog brata i osobu na koju prvo pomislim kada mislim o snazi ličnosti. Savjest naroda, njegova je moć. John Dryden. Zahvale. Većinu vremena biti zadubljen u posao pisanja knjige manje je nalik na autorstvo, a više na usmjeravanje kroz prste i tipkovnicu, pouka i inspiracije nebrojenih drugih ljudi, mudrih dugogodišnjih prijatelja i učitelja prerušenih u studente, pacijente i kolege. Voljela bih da se mogu vratiti kroz vrijeme i svima im zahvaliti i neizmjerno mi je drago što imam ovu priliku da zahvalim ljudima koji su mi najviše pomagali i pružali podršku tijekom godine dana u kojoj sam pisala Sociopata iz susjedstva. Na njenim komentarima i posvemašnjoj nezamjenjivosti i na strpljenju zahvaljujem svojoj prijateljici i kolegici Carol Kaufman, ženi legendarne domišljatosti u rješavanju problema, čija velikodušnost nikada nije zakazala, iako je bila usred pisanja okretnica. Zbog toga što ništa od ovoga ne bi bilo moguće bez njene inspirativne predanosti vlastitoj misiji i zbog toga što je oduvijek bila duboko vrelo milosti, razumijevanja i topline u prostranoj pustinji, zahvaljujem svojoj agentici i dragocjenoj prijateljici Suzani Lee Cohen. Da sam pokušala osmisliti najgenijalniju urednicu na svijetu, ne bih došla ni blizu Kristini Puopolo iz Broadway Booksa, te joj zahvaljujem na inteligenciji, preciznosti i izuzetnoj sposobnosti da uvijek potiho bude u pravu, bez da se ikada nameće. Zahvaljujem Dijani Wimes na njenoj brizi organizaciji i na prijedlogu jednog od događaja o kojima pišem i Elizabeti Haymaker na draži iz daljine. Zahvaljujem Steven Stoutu i Darcy Wakefield što su mi vratili vjeru u ljubav.
Još jednom i za uvijek zahvaljujem svojim nevjerojatnim roditeljima Ivi Deaton Stout i Adrianu Filipu Stoutu što su mi pokazali koliko sve ljubavi i svjetlosti svijetu mogu pružiti dvoje ljudi s nenadmašnom savjesti. I s divljenjem, poštovanjem i više ljubavi nego što sam mogla zamisliti prije nego što sam je upoznala, htjela bih zahvaliti svojoj kćeri Amandi, svojoj prvoj i najpronicljivijoj čitateljici. Naučila me, uz toliko drugih stvari, da dobrota i integritet dolaze s dušom. Napomena autorice. Opisi u sociopatu i susjedstva ne prikazuju pojedince. U samoj srži psihoterapije pravilo je povjerljivosti, a kao i obično, poduzela sam najstrože mjere kako bih sačuvala privatnost svih stvarnih osoba. Sva su iz mene izmišljena, a sve ostale prepoznatljive osobine izmijenjene. Neki pojedinci koji se pojavljuju u knjizi svojevoljno su pristali da ih se anonimno prikaže. U tim slučajevima nije pokazan niti jedan podatak koji bi na bilo koji način pomogao da ih se identificira. Priča u poglavlju pod naslovom Svišćev dan izmišljena je. Izuzev nje, svi ovdje prikazani ljudi, događaji i razgovori preuzeti su iz mojih 25 godina iskustva psihološke prakse. Međutim, predana sam povjerljivosti, stoga su ljudi i okolnosti prikazani na ovim stranicama po svojoj prirodi složeni. Drugim riječima, svaki slučaj predstavlja velik broj pojedinaca čije su osobine i iskustva preuzeti na konceptualnoj razini, pažljivo izmijenjeni u specifičnim detaljima i spojeni kako bi sačinjavali ilustrativnu ličnost. Svaka sličnost takve složene ličnosti s nekom stvarnom osobom sasvim je slučajna.